Mračne tajne koje se kriju iza prekida veze autor teksta Nikola Žuvela Često u prekidima mislimo da znamo puno a u stvari smo pod utjecajem nesvjesnih projekcija koje svakodnevno hranimo a da ih nismo ni svjesni mi smo danas iako u mislima i to nas odvaja od naše prirode zato ne možemo vidjeti govor tijela koji nam unaprijed govori šta radimo sa tijelom iako mislimo da se ponašamo drugačije jednom je marko na savjetovanju potpuno hladno rekao da je prekinuo sa svojom djevojkom Nedostatak osjećanja aktivirao je obrazac kojim se služio u djetinstvu, a on mu je pomogao nadvladati boli razočarenje koji je preživljavao sa roditeljima. Kasnije smo ponovno oživjeli osjećaj djetinstva kako bi se mogao doživjeti u sadašnjoj situaciji. Dakle, ukoliko se nakon prekida ponašate hladno, to je zaštitni mehanizam pomoću kojeg se svijeste brani od intenzivnih osjećaja boli koje više ne želi ili ne može obraditi. Ovaj zaštitni mehanizam se može manifestovati različito. Neki će doći na radionicu ili na džotiš savjetovanje, na izgled nezainteresirani i distancirani, kako bi se pospjesno zaštitili od otvaranja ili se mogu ponašati obrnuto, kao da pokazuju veliki interes, a zapravo su distancirani. U odnosu se često ponašamo na ovakav način. Na primjer, Ana je Toniju izjavljivala ljubav, a on je u stvari osjećao njem bijes i odbijanje. Ti osjećaj za su imali prijetići karakter i ona ih je odlučila doživjeti kao ljubav. To nije na njezino ljubav reagovao šutnjom što je izazvalo njen bijes koji je razotkrio pravo lice odnosa, to jeste njenu nemogućnost da pruži ljubav. Ana je kroz terapiju s vremenom shvatila da je svoju agresiju prikrivala ljubaznošću jer se bojala sukoba. Takvo nepristano kontrolisanje stvaralo je umor i napetost jer je morala potiskivati negativne osjećaje je, što joj je oduzimalo energiju. Još jedan primjer je odnos Daniela i Marte, Daniel je prema Marti pokazivao osjećaj odbojnosti, a time i prikrivao svoju zaljubljenost. On je bio sklon prekidima i isticanju negativnih osjećaja kada bi mu se neko svidio, jer se štitio od straha da će biti ostavljen ili povrijeđen. Često ne vidimo da ne postoji usklađenost emocija, misli i dijela i da odnosima vladaju duboki otpori kao obrambeni mehanizam koji približavanje ljubavi registruje kao alarmni poziv za zaštitu, odnosno tijelo svojim položajima stvara obranu od emocija, a da toga velika većina nije niti svjesna. U prekidima se većina koncentriše na formalne opće prihvatljive stavove, dok malo kada pokazujemo spremnost da se pozabavimo ovim toksičnim osjećajima. Bit rada na sebi nije opravdavanje svojih akcija, već promatranje svog djelovanja u kojem nam tijelo pokazuje evidentno odbijanje ljubavi, pogotovo kada nam se drugi približi, što već vidim na prvom susretu, bilo na radionici ili džotiš savjetovanju. Mi smo danas jako u mislima i to nas odvaja od naše prirode, zato ne možemo vidjeti govor tijela koji nam unaprijed govori šta radimo sa tijelom, iako mislimo da se ponašamo drugačije. Ljudi žele ljubav, ali mnoge ljubavi su pod uticajem naslijeđeni kolektivnih obrazaca, srama, osjećaja krivnje, straha i ljutnje, kao i naslijeđa raja u kojem projiciramo želju da će svi problemi nestati kada uđemo u vezu. Iako spomenuto smatramo problematičnim, upravo i suprotno. Sve su to aspekti kroz koje rastemo u ljubavi, postajemo snažni i sposobni razumijeti dobinu ljubavi i njenu manifestaciju, te time postajemo ono što kao me nosimo u sebi, a to je biće koje spoznaje i postaje sposobno davati ljubav. Nikola Žuvela, vecki crtica džotiš.net, atma.hr, obrada treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.